I drugi međusobni susret Veleža i Borca u ovoj sezoni završen je bez pobjednika. Za razliku od susreta u Banja Luci, kada su viđena dva gola, ljubitelji nogometa u Mostaru su ostali uskraćeni. Nakon dobrog otvaranja proljetnog dijela i jedne i druge ekipe, koje su zabilježili po dvije pobjede, stigao je remi, kojim više mogu biti zadovoljni gosti iz Banja Luke, jer je Velež tokom cijelog susreta imao više od igre, stvorivši nekoliko dobrih prilika. Iz prvog susreta, koje nije obilovalo dobrom igrom ni prilikama, izdvojili smo poništeni pogodak Rovčanina, koji je poništen zbog njegovog igranja rukom, te ubačaj Međedovića i šut Mikića preko gola. Međutim, nastavak susreta donosi mnogo bolju igru, prije svega Veleža. Demić izveo slobodan udarac, a Velagić nije uspio pogoditi vrata Borca. Najbolju priliku domaći su propustili nakon prodora Stokića po desnoj strani, ali šut Zolja odlično zaustavlja Avdukić. Golman Borca siguran je kod šuta Rovčanina, ali i nešto kasnije kada ga je pokušao iznenaditi Kodro. Gosti su u posljednjim trenucima susreta mogli doći do gola, međutim svoju grešku ispravlja Stokić i interveniše ispred Stajića. Da ne mogu biti zadovoljan, pogotovo u prvom poluvremenu gdje smo realno imali situaciju da smo niz vjetar i protivniku smetalo sunce, ja sam računao da ćemo tu napraviti malo bolji pritisak da pokušamo doći do vodstva. Evo, ovo je 17. utakmica na kormilu Borca sada gdje nismo imali situaciju da imamo negativan rezultat i naravno da i ovdje smo pomalo strepili od Veleža. Ali nam je cilj bio zaista u prvom poluvremenu da pokušamo doći do vodstva i mislim da bi onda vjerovatno mi u tom kontranapadu završili utakmicu. Međutim, nismo uspjeli, zato kažem nisam zadovoljan.